Dragi prijatelji, ovako okupljeni u dostojanstvu, poštovajući i cijeneći sve naše žrtve, uputit ćemo molitve nebeskom Ocu koji je pun milosrđa, čija providnost vodi i naše živote, i osobne, i obiteljske, i povijest našeg naroda. Nek njegova ruka providi da nam doista bude unatoč svim našim ljudskim glupostima, onako kako on želi. Sve svoje molitve stavimo u molitvu koju nas Isus naučio. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zahvaljujemo Ti, Gospodine Bože, za svu našu braću i sestre koji su nam bili bliski i dragi, a koji su nas u obrani domovine napustili. Ne daj da se izgubi išta od napora svih naših branitelja. Ono što su živjeli i činili neka doprinese dobrobiti naše domovine i cijelog svijeta. Daj da ljudi što će za njima doći cijene sve što njima bijaše sveto, da u svemu čemu su bili veliki i dalje nama zbore i sada kad su prešli u pokoj. Neka nastave živjeti u svima nama, u našim srcima, našim mislima i savjestima. Daj da nakon njihove smrti i upravo zbog njihove smrti budemo dublje međusobno povezani i složni, u nadi da ćeš ti i nama biti vjeran kad prijeđemo prag ovozemnog života. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. I pokoj vječni darujem, Gospodine. Počivali u miru. Danas je godišnjica formiranja brigade. Dan koji je prožet i veseljem, radošću, a i žalošću. Veseljem što je brigada u domovinskom ratu dala takve rezultate i takve uspjehe i što smo Hrvatsku državu zaštitili od napada srbočetničkih, srbočetničke agresije i eto, danas je suverena, samostalna u zajednici s europskim zemljama. S druge strane, to je žalostan dan gdje se sjećamo naših poginulih, naših kojima je život oduzet, koji su punim srcem, voljem i ljubavlju prema domovini krenuli da je brane. Mi već godinama to činimo i dok smo mi, hrvatski branitelji, pripadnici brigade, te počasti ćemo uvijek davati našim poginulima i veseliti se i slaviti Hrvatsku državu i Hrvatsku vojsku.